blokirane sve nekretnine. Sve da ga naopako izvrneš, ne možeš iz njega istresti ni milijuna kamoli 500 milijuna eura. E, otkud mu onda nova za preuzimanje Forte Nove? Nju ni Dubaju nitko ne zna, piše večernji. E, ali zato mi u Zagrebu znamo, jer kao i zdravko Marić i mi ponekad s familijom ljetujemo na prekrasnom otoku Lošinju, gdje su neki rusko-hrvatski oligarci uložili stotine milijuna eura u turistički kompleks Jadranka. S tom razlikom da smo mi svoj smještaj borovak morali platiti. A ti rusko-hrvatski oligarsi koji u svojim hotelima vole ugostiti naše ministre su Krešimir Filipović i Mihajlo Perenčević kao najpoznatiji, najveći i najbogatiji ruski Hrvati, česti tamo badvojci. A oni su te svoje milijune zaradili u Moskvi gdje vode golemu tvrtku za infrastrukturne radove Velestroj koja radi sa svim gotovo ruskim, moskovskim državnim i javnim tvrtkama i naftnim kompanijama. Ako vam je malo čudno da dva Hrvata usred Rusije rade takav golemi biznis i otimaju kruh poštenim ruskim oligarsima, ne brinite baš sve su to čestito zaradili svojim rukama i svojim znanjem. Ok, možda je njihovom biznisu malo pomoglo što gospodin Filipović živi u neslužbenom braku sa zamjenicom gradonačelnika Moskve. To je kao da je neki naš građevinac živi u braku s Milanom Bandićem, samo puta sto. A biznisu je vjerojatno pomoglo i to da je gospodin Perenčević na lošin doveo Nikolaja Tokareva je inače kolega i dobar drug Vladimira Putina još iz doba KGB-a, a donedavno je bio direktor Transnjevta. To je recimo neka vrsta ruskog janafa, samo malo, malo većeg. Inače, u toj priči oko Jadranke spominju se još neka imena ruskih tajkuna i političkih moćnika. Cijelu šemu o tome kako je prikrivan trag novca od Moskve do Lošinja možete pronaći na portalu Oštro i istraživačkom projektu Pandora Papers. A da u nadzornom odboru Jadranke i gospodin Mario Petrović, suvlasnik one nesretno obmanute agencije Milenijum Promocija. A Krešimir Filipović je predsjednik nadzornog odbora. Pratite. I sve je bilo super i sve je ok, dok ruski kapital naših tajkuna i ruski kapital njihovih bačuški nije došao pod udar sankcija, pa sad više do njega, do kapitala, do novaca ne mogu doći. Bar nelegalno. A govorimo o stotinama milijuna eura. A zbog istih sankcija Sberbanka ne može doći do svog kapitala u Hrvatskoj, u forte novi, a pitanje je i što će za par godina od Forte Nove ostati. I u tom slučaju također govorimo o stotinama milijuna eura. Pa vi sad sve to skupa sami malo povežite, stvarno ne moramo SOJ ovako javno baš sve crtati, nešto bi mogli sami otkriti, eto čak i Zoran Milanović zbog toga malo ušao u kanalizaciju. Naravno, tu, tu se sad vodi jedan, jedan podzemni štakorski pomalo rat između ljudi koji tu imaju interese, dakle u menadžmentu i tako dalje, dakle ljudi koji će ostati bez određenih prava, određenog statusa ili neće ostati. Sve to treba gledati kroz prizmu osobnih interesa. Da, naravno, nema državnik. Nije baš lijepo hrvatske poslovne ljude koji rade s ruskim oligarsima, arovskim preorantima i upravama Forte Nove nazivati štakorima. Bilo bi pristojnije reći da su veliki niševi. Ali eto, kad si predsjednik, možeš svašta reći. Pa bi pod udar sankcija sad lako mogli doći i Perenčević i Filipović kao fizičke osobe, pogotovo jer se Perenčević već nalazi na crnoj listi Velike Britanije. Ali kako doznemo, Perenčević je nedavno kod Britanskog veleposlanstva u Zagrebu zatražio da mu ukinu sankcije s obrazloženjem da je Filipović taj koji posle u Rusiji s Rusijom, a ne više on. Dakle, držite Filipovića, pustite mene na miru. Što je barem u slučaju Velestroja istina, kompanjom već godinama upravlja samo Filipović, koji po svemu sudeću u cijeloj priči oko Fortinova izbera zbog svog golemog kapitala zarobljenog u Rusiji ima i najveći interes. O svemu nešto govori naša informacija da je Filipović još uvijek u Dubaju, jer za razliku od Borojevića i Parenčevića, on se u Hrvatskoj izgleda nema namjeru skoro vratiti. I nije mu za zamjeriti ovih burnih dana, boraviti u vili na Palminom otoću u Dubaju, čini se kao puno bolje rješenje nego biti u nekoj od vlastitih vila u Lošinju ili Zagrebu. Ali svi ti problemi rusko-hrvatskih bogataša nas se stvarno ne bi ticali. Neka uživaju ljudi u svojim parama, svojim igrama, što kaže predsjednik, kako ništa drugo, bar ih nisu od nas uzeli za razliku od mnogih drugih. Ali Forte Nova bi mogla biti problem koji nas se stvarno tiče. Jer ta strateška državna kompanija, tako je službeno proglašena još u Lex Agrokuru, hitno, dakle idućih nekoliko mjeseci, treba pronaći kreditora, investitora, koji će joj odobriti novih milijardu eura kredita. Forta Nova je u bankrotu, čistom bankrotu. Forta Nova je u bankrotu, čistom bankrotu. Forta Nova je u bankrotu, čistom bankrotu.